Desetak dana ostalo je do 68. zagrebačkog atletskog mitinga, poznatijeg kao Hanžekovićev memorijal. Tim povodom, gradonačelnik Zagreba Milan Bandić stigao je na stadion Mladosti da provjeri kako teku završne pripreme. Dvije prve ovdje, vidite ove reflektore, njih nije bilo. Prvo što smo napravili da smo reflektore instalirali. Radili smo dva puta već obnovu atletske staze. Vidite da ovo brusimo i krpamo. A na jesen ide natječaj, uredit ćemo cijelu, presućemo cijelu atletsku stazu ovdje. Nova mreža dolazi za Sandru, mislim 28. su rekli, rekla Ivana, je li tako? 28. 8. i očekujemo da to prođe kako Bog zapovjeda. Ja mislim da je mlada dama Ivančević, Sandra, do jučer Blanka, pomogla da ovo sve skupa složimo i da imamo ovaj reking kojim je govorio Šarec. Da njih nije bilo, mi ovo ne bi napravili. Gradonačelnik je zahvalio našim uspješnim atletičarkama Sandri Perković, Blanki Vlašić i Andreji Ivančević na svemu što su do sada napravile za hrvatsku atletiku i ovaj miting. Na kraju je pozvao građane da dođu i sudjeluju na ovoj najstarijoj sportskoj priredbi u Hrvatskoj. Zahvala Ivančevićka tebi, Sandri, Blanki našoj, sjetimo se i nje. Ona je ovdje bila na rubu svjetskog rekorda, sjećate se. I sve je to dobro. I vidimo se na fontanama 3. Mislim da 3. počinje nastava, škola, školska godina. Vidimo se predvečer na fontanama, a 4. ovdje. I da dođe što više mladi ljudi, jer jednog dana će Ivančevićka, neće mi zamiriti što govorim na ti, i moja Sandra, prestati, a doće neke nove Sandre i nove Andreje. Prema tome, nama je da ulažemo u sportsku infrastrukturu, a ljudima koji žive sport da naprave vrhunske rezultate. Hvala još jednom svima. 4. godinu za redom na Hanžeku je prisutan i Hrvatski Caritas, koji ovoj vrhunskoj sportskoj priredbi dodaje plemenitu humanitarnu dimenziju u sklopu svog programa za 1000 radosti. Ove godine pod nazivom Daruj i obraduj prikupljaju se novčana sredstva za pomoć najsiromašnijim obiteljima u Hrvatskoj. Jer je to zgoda da za jedan svjetski događaj koji u središte pozornosti dovodi vrhunske svjetske i hrvatske atletičarke i atletičare, da tu pozornost možemo podijeliti sa onima koji su nekako na rubu naše pozornosti i medijske pozornosti. Željeli bismo s ovom našom akcijom i spajanjem ovog događaja sa našim programom za 1000 radosti postići to da prepoznamo naše obitelji u potrebi, naše siromašne sugrađane, one koji su na rubu, a to su zapravo isto tako natjecatelji, to su sportaši, to su borci života koji svojim naporima pronalaze snage i sposobnosti uz Božju pomoć i uz pomoć dobrih ljudi da priskrbe sebi i svoje djeci i nešto za pojesti i školski pribor i pobrinuti se za režije i dati jedan dostojanstven život. Promatrajući vrhunske hrvatske i svjetske atletičare i atletičarke na borilištima uz fontane na stadionu Mladosti, gledatelji će moći pozivima na donacijski telefon Caritasa ili novčanom uplatom putem web stranice www.caritas.hr pomoći i svim sugrađanima koji se natječu u teškim životnim natjecanjima. Posebna potpora akciji organizira se 3. rujna, kada se na fontanama održava memorijal Ivan Ivančić. Uoči tog natjecanja neki naši poznati sugrađani želeći dati potporu ovoj akciji i posebnu potporu našim siromašnim obiteljima će bacati kuglu simbolično u majicama Hrvatskog Caritasa, pozivajući sve nas gledatelje koji će tamo doći besplatno i za koje ta vrhunska priredba dar, da daju nešto od sebe. I zato je ova akcija koju ove godine nazivamo Daruj i obraduj, povezuje darivanje i radost. I to se uvijek zapravo, oni uvijek dolaze zajedno. Posjetitelji mitinga od volontera će na poklon dobiti prigodne kartice s naljepnicama Daruj i obraduj, koje će ih podsjećati da jedni druge možemo obradovati darujući ne samo novac, nego i vrijeme, ljubav, podršku i solidarnost.